I Volvo u Hrvatskoj se uključio u projekt Clean Seas, čiji je primarni cilj borba protiv zagađenja mora plastikom. U suradnji s udrugama TerraHub i Zona pokrenut je Adriatic Plastic Challenge, projekt unutar kojeg ljudi mogu prijaviti inovativne ideje za rješavanje problema s plastikom koji sve više opterećuje mora i oceane na našoj planeti. Traži se način na koji će se zaustaviti protok plastičnog otpada u Jadransko more, osvijestiti sam problem plastičnog zagađenja te potaknuti odgovorno ponašanje. Ako mislite da možete pomoći u izradi rješenja ili ste sigurni u vlastitu ideju ili posjedujete znanje, ideje i entuzijazam, ovo je idealna prilika da se prijavite kao pojedinac ili zajedno sa svojom ekipom. Imate dovoljno vremena za prijavu, sve do 10. rujna. Tada će se organizirati susreti odabranih rješenja kako bi u konačnici isplivala sjajna antiplastična ideja.